Velika Kladuša je imala uspone i padove, preživjela sile i nepravde, pobijedila moćnije i silnije od sebe. Mogla je to jer je imala svoje ljude. Specifične i hirovite, ali dobronamjerne, hrabre i pametne. Mogla je to jer je imala svoje ljude, koji su znali i htjeli podnijeti žrtvu, stati i ustati protiv svega i svakoga ko bi se drznuo. Velika Kladuša i sada treba svoje ljude. Ljude koji će biti dovoljno mudri da razluče dobro od lošeg, dovoljno odlučni da ustanu protiv nepravde i podjela, dovoljno odgovorni da ne dopuste neodgovornima da ih nastave voditi u izolaciju, siromaštvo i uništenje. U našim rukama je sudbina Velike Kladuše. Od nas ovisi hoćemo li i kako ćemo živjeti. Hoćemo li graditi naše sutra u Velikoj Kladuši ili ćemo sutra služiti drugima i drugačijima. Ja znam da možemo. Možemo zajedno. I vjerujem da hoćemo. Ovaj put jedinstveno. 15.11. ustati i zajedno graditi naše sutra. Jasmin Kušić, nezavisni kandidat za načelnika općine Velika Kladuša.